Siguran sam da ste prošli kroz mnoge strategije skalpiranja u potrazi za strategijom koja je točna barem 8 od 10 puta. Siguran sam da nakon što u potpunosti pogledate ovaj video nećete tražiti nikakvu drugu strategiju skalpiranja. Moći ćete dosljedno otvarati profitabilne kupnje i prodaje trgovine poput ovih. Koristit ćemo nevjerojatan poseban indikator skaliranja koji daje najtočnije signale za kupnju i prodaju, a zatim ćemo proći kroz strategiju trgovanja s nekim posebnim postavkama koje će vam pomoći da neizmjerno povećate veličinu računa u vrlo kraćem vremenu. Dakle, brzo otvorimo grafikon prikaza trgovanja. Dakle, nalazim se u prikazu trgovanja i ovako će izgledati naš grafikon kada završimo s postavljanjem indikatora. Koristit ću Bitcoin grafikon na vremenskom okviru od 15 minuta da objasnim ovu strategiju. Postoje neke posebne postavke koje je potrebno promijeniti kako bi ovi indikatori ispravno radili zajedno, tako da ću brzo ukloniti ove indikatore s grafikona kako bih mogao objasniti sve od početka. Dakle, prije svega da bismo dodali ovaj nevjerojatan indikator na naš grafikon, kliknut ćemo karticu indikatora. A onda ćemo tražiti ITG skalpera. Nakon toga ćemo dodati ovaj koji je napisao netko tko se zove Complexer. Dakle, ovako ovaj indikator izgleda kada ga dodamo našem grafikonu. Kao što možete vidjeti, neke su oznake dodane grafikonu koji su signali za kupnju i prodaju. Ovaj indikator koristi trostruki eksponencijalni pomični prosjek za generiranje ovih signala i koristi MACD, pomični prosjek konvergencije divergencije za filtriranje buke na tržištu. Zeleni trokuti su signali za kupnju, a crveni trokuti su signali za prodaju. Imamo i ove žute trokute, koje također možete smatrati signalom za prodaju. Indikator ITG Scalper koristi vlastiti algoritam za analizu varijabli cijena, količine i tržišta, generirajući signale za kupnju i prodaju koji se vizualno prikazuju na grafikonima cijena, posebno prikladnim za kratkoročno trgovanje, posebno na grafikonima nižeg vremenskog okvira kao što su 1 minutni, 5 minuta ili 15 minuta intervala. Kao što sam ranije rekao, koristim vremenski okvir od 15 minuta da objasnim ovu strategiju. Kao što možemo vidjeti, neki signali su prilično dobri, ali u isto vrijeme postoje mnogi lažni signali koji bi doveli do trgovine gubitkom, posebno tijekom ravnog tržišta ili u povlačenju. Dakle, kako bismo smanjili te lažne signale, moramo optimizirati postavke ovog indikatora. Usput, ako vam se ne da sami analizirati cijene, možete se pridružiti mojoj besplatnoj Telegram grupi. Ovdje svakodnevno dijelim pozicije za kupovinu i prodaju koje otvorim. Link je u opisu ispod ovog videa. Dakle, otvorit ćemo postavke odavde, a u odjeljku za unos imamo ovu opciju, ona je omogućena i koristi trenutni vremenski okvir grafikona za filtriranje šuma u cijeni. Uz pomoć MACD isključit ćemo ga jer želimo da naš MACD koristi viši vremenski okvir. Trenutno smo na vremenskom okviru od 15 minuta, pa ćemo ga ovdje postaviti na 1 sat. Ako trgujete na vremenskom okviru od 5 minuta, postavite ga na 15 minuta. A ako je vaš grafikon na 1 minuti, postavit ćete ga na 5 minuta. Dakle, nakon što se ove promjene izvrše, nećemo mijenjati druge postavke ovog indikatora. Sada, ako pogledamo ovaj indikator, možemo vidjeti da su mnogi od lažnih signala uklonjeni. Vidimo da su se signali za kupnju i prodaju značajno smanjili, ali sada su mnogo precizniji. Ali ipak imamo lažne signale. Dakle, da bismo dodali još jedan sloj potvrde u našu strategiju, dodat ćemo još jedan indikator na naš grafikon. Može postojati mnogo indikatora koji se mogu dodati kao drugi indikator potvrde, ali ništa nije bolje od starog isprobanog i testiranog RSI. Dakle, otvorimo ponovno karticu indikatora. Ovdje ću potražiti RSI i dodati ovaj indikator indeksa relativne snage na grafikon. Siguran sam da svi znate za indikator RSI. Stoga neću ulaziti u dublja objašnjenja što je to indikator i kako funkcionira. Važno je koje ćemo postavke RSI koristiti, a koje će najbolje funkcionirati za ovu strategiju. Dakle, otvorimo postavku ovog indikatora. Prije svega, u odjeljku za unose, promijenit ćemo vrijednost duljine RSI na 21. Nakon toga, ako se malo pomaknemo prema dolje, možemo vidjeti opciju vremenskog okvira RSI. Također ćemo ga postaviti na 1 sat jer koristim vremenski okvir od 15 minuta.
Ako ste na grafikonu od 5 minuta, ovdje postavite na 15 minuta, a ako ste na grafikonu od 1 minute, postavite ga na 5 minuta. Dakle, koncept strategije je vrlo jednostavan. Uzet ćemo signale za kupnju i prodaju iz našeg glavnog indikatora, a zatim ćemo ih potvrditi uz pomoć RC. Ako su sva pravila potvrđena, otvorit ćemo trgovinu za kupnju ili prodaju. Dakle, sada možete vidjeti kako naš grafikon trgovanja izgleda točno onako kako ste vidjeli na početku videa. Dakle, prođimo kroz primjere kupnje i prodaje koristeći ovu strategiju. Jeste li zainteresirani za besplatni NFT ili dio airdropa u vrijednosti od $120.000? Zatim bacite pogled na Solana Fiestu na Bybit platformi. Solana Fiesta jedan je od glavnih događaja koji otkriva Airdrop Arcade. Interakcijom s projektima koji se temelje na Solani, imate priliku osvojiti dio nagradnog fonda od $120.000, uključujući ispuštanje tokena, otmjene Solana telefone i druge cool stvari. Za sudjelovanje provjerite imate li barem jedan Sol u svom Bit Web3 novčaniku. Pogledajte link ispod ovog videa. Dakle, prije svega da bi kupovna trgovina bila valjana, pričekat ćemo da nam ITG Scalp indikator da signal za kupnju kao što je ovaj. Nakon što dobijemo ovaj signal, pogledat ćemo indikator RC za potvrdu ovog signala. Ako je linija RC, koja je ova linija ljubičaste boje, iznad središnje razine. Baš kao što je ovdje, naš signal za kupnju bit će potvrđen i ovdje možemo otvoriti trgovinu za kupnju. Stoga ću ovdje otvoriti poziciju za kupnju. Postavit ćemo naš stop loss na nedavnu nisku razinu ljuljačke, ali ako je predaleko, možete je također postaviti na nisku razinu prethodne svijeće. U strategijama skalpiranja pokušavamo strože postaviti stop loss. A omjer preuzimanja dobiti za ovu strategiju bio bi postavljen na omjer rizika i nagrade od 1,5. Kao što vidimo, cijena je lako dostigla naš cilj preuzimanja profita. Prođimo kroz još jedan primjer kupovine. Kao što vidite, ovu je strategiju vrlo lako naučiti i primijeniti. Ovdje možemo vidjeti da smo dobili signal za kupovinu. A ovaj signal za kupnju potvrđuje RC, kao što vidimo linija RC je iznad središnje razine. Tako da možemo otvoriti trgovinu za kupovinu ovdje. Nadam se da ste razumjeli pravila i uvjete za ulazak u kupnju koristeći ovu strategiju. Prođimo sada kroz pravila za otvaranje prodajnog posla pomoću ove strategije. Ako ne želite sami analizirati cijene, možete se pridružiti mojoj Telegram grupi kako biste dobili besplatne signale za kupnju i prodaju. Link je u opisu ispod ovog videa. Dakle, da bi trgovina na prodaju bila valjana, pravila su upravo suprotna onima za trgovinu na kupnju. Pričekat ćemo da indikator ITG Scalper podijeli signal prodaje. Baš kao što smo mi došli ovdje. Nakon toga ćemo potvrditi ovaj signal uz pomoć RC, baš kao što smo učinili u slučaju kupovnih transakcija. Ali da bi signal za prodaju bio valjan, RC ljubičasta linija bi trebala biti ispod ove središnje razine. Baš kao što je ovdje. Dakle, kako su oba uvjeta ispunjena u ovom primjeru, ovdje možemo otvoriti trgovinu za prodaju. Postavit ćemo naš stop loss na nedavni maksimum ljuljačke. A cilj preuzimanja profita i omjer rizika i nagrade bit će postavljeni na 1,5. Nadam se da vam je ova strategija skalpiranja bila nevjerojatna. Slobodno podijelite svoje mišljenje o ovoj strategiji u odjeljku za komentare. Ne zaboravite lajkati ovaj video i pretplatiti se na moj kanal. Hvala što ste pogledali video do kraja, vidimo se u sljedećem videu.